Izborniče, teška utakmica, tvrda utakmica, Hrvatska se borila, ali jednostavno na kraju nije išlo. Pa nije, išlo je nama, išlo, samo suci nisu dozvolili. Moram reći javno i glasno, da ovo je pljačka, koju je cijeli svijet vidio, rukometni, to je jedno, i to nije prvi puta. Oni su nam oteli prvenstvo i Danci 2008., 2009. i 2010. Ovo mi smo zaslužili apsolutnu pobjedu. I već se to mora javno reći, bez da se neko uvrijedi. Ovo treba jednostavno ne dozvoliti više da amateri suci odlučuju o našim sudbinama. To je nedopustivo, samo u rukometu. Ne može ovakav njihov nasilnički nastup suđenja da uzme nama pobjedu iz ruke. Mi smo danas zaslužili, mi smo zadnji put loše igrali, a danas smo mi nadigrali njih, na njihovom publikom. I ovo je nedopustivo, mislim da treba dignuti glas. I ono što uvijek govorim, da mi, građani Hrvatske, moramo se boriti za ponos i dostojanstvo. Da ne dozvolimo da se s nama manipulira i da nas se krade javno. Na Europskom prvenstvu u Hrvatskoj mi smo imali iznimno loše suđenje. Nismo se žalili, ali smo mislili da će ovdje isto biti suđenje kako treba. Međutim, zna se unaprijed šta se tu radi. Tu se samo manipulira sa reprezentacijama, što mislim da nije u redu i tu bi trebao Olimpijski komitet da kaže svoje. Jako ste ljuti. Treba da se vidi ova utakmica, način suđenja. Ovo je bilo krađa samo takva. Uzeli su nam čistu pobjedu, to što mogu reći. Ali šta da kažem, ja čestitam igračima. Mislim da naši igrači, morate priznati, herojski su igrali. Toliko smo se trudili, toliko smo razmišljali o toj utakmici da se nekako ispravimo od ove zadnje utakmice što smo igrali. Ali ipak, ako smo izgubili utakmicu, iako nismo bili baš zadovoljni kako se sudilo, a ovo danas, ovo je jasna krađa. Ovo su nam uzeli pobjedu, a ne smiju oni to raditi. I mislim da ovo je jedan problem sporta koji se mora, rukometnog sporta, gdje se mora jednostavno s time prekinuti definitivno. Ovo je naprosto, ja kako bih rekao, ovdje je bespotrebno da tu trebamo igrati, kad znamo šta će biti. Prema tome, napred se zna pobjednik, bilo kako pobjednik. I sad se slavi ovakva pobjeda, pa to ne mogu shvatiti. To nije fair play, nije pošteno. I ove suce treba po meni odmah eliminirati uopće iz sudačke organizacije. Oni ne dolikuju da ti ljudi mogu suditi ovakve utakmice. Ovo je bila krađa. Eto, to će reći svaki čovjek koji u svijetu gleda ovu utakmicu. Eto, ništa drugo. Jako ste se naljutili na Njemce, na suce, na sve. Evo, kako se vama činila naša igra? Vidjeli smo da smo se trudili. Ja sam se naljutio na suce. I ja, čujte, ako se ne borimo, pa kažete na cijeli život. Mi moramo dignuti glas. Mi moramo imati neki ponos i dostojanstvo poput svih zemalja Zapadne Evrope. Kako? Znači nas ovako tretiraju da smo mi koji ništa. Mi smo mala zemlja, ali moramo imati ponos isto kao oni i dostojanstvo. I mi moramo dignuti glas za ovo. Ovo je lopovluk, živi lopovluk. Ja stojim iza mojih riječi, hoću da me to dokažu da nije bila ova utakmica lopovluk. Bila je ovo tvrda utakmica, bilo je malo golova na kraju krajeva i bilo je dosta isključenja. Bili su Njemci agresivni. Da, pa pogledajte go, ja ne znam sad točno da vam pravo kažem koliko je isključenja. Pa mi smo pola utakmice igrali bez čovjeka. Pa šta je treba više govoriti? Koji to kriterij bio suđenja? I to ako se pređe preko njih, ako ovi suci nisu diskvalificirani, onda ne znam šta bi trebalo. Znači legalizacija lopovluka. Uče nas da moramo biti mi kao našem dijelu Europe, da nismo možda pošteni, da oni su pošteni. Gdje je to poštenje? Gdje je nestalo velik sila poštenja? Kako? Onda napred znači se zna pobjednik. Kako je to svjetsko prvenstvo? A to odlučuje ko će ići na olimpijadu. A olimpijska povelja kaže da svi smo u istom položaju, i veliki i mali, i žuti, i crni, i bijeli, da nema razlike. To mora biti jedna ravnopravna borba, jedna borba gdje imamo svi iste uvjete. A od danas nismo imali iste uvjete. Pogledajte kriterij suđenja. Pa to je strašno. Izborniče, što sada dalje? Što sada? Moramo ići dalje, šta da vam kažem. Ali mi je krivo zbog dečki. Oni su mladi, oni trebaju ipak vidjeti da to se nagrađuje. Ja sam pri kraju moje karijere, ali ovo stvarno, ja sam bio na 17 velikih natjecanja, sam vodio našu hrvatsku reprezentaciju i odgovorno tvrdim da su nam oteli 3 prvenstva. 2008. u Norveškoj, 2009. u Hrvatskoj i 2010. u Austriji. 10. u Austriji. A to je strašno. Pogledajmo suđenje kako smo imali na Europskom prvenstvu.
Mi smo mislili da će biti isto tako tu za domaćina, isto. Pod istim kriterijima. Nije se igralo pod istim kriterijima, nije. Za nas su vladali jedni kriteriji, a ovdje su drugi. Sad ste sami spomenuli da ste pred kraj karijere, želite li nam nešto poručiti ili... Pa ne, poručiti da mladim trenerima i federaciji i svima koji se bave sportom, da moramo se boriti protiv nepravde. Ne smijemo dozvoliti da varamo djecu. Ako zasluže tog dana pobijediti, moraju pobijediti. Ne smije se uzeti pobjeda. Ovo je bila krađa za mene. Eto, ja moram dignuti glas, baš zato što iza mene stoji 45 godina rada u rukometu i vrlo dobro znam situaciju. I to treba prekinuti. Ovo je krajnje. Eto, moram to reći, nemojte misliti da sam nervozan, meni je više krivo zbog dečki jer su zaslužili pobijediti. Ovdje, pred 20.000 ljudi su zaslužili pobijediti. I to je to. Ako šutimo i dalje će tako biti. Sad idete dalje ostvariti onaj cilj koji ste zacrtali. Da, ali pod ovakvim uvjetima kako ćemo ispuniti? Ako smo mi žrtveno janje, unaprijed. Kako? Ajde, recite mi kako. Šta da kažem igračima sad u slačionici? Bravo, borili ste se, pokrali su vam pobjedu, šta da radimo? A mislim da, često puta kažem, da čovjek, da smo se vi rođeni najprije kao ljudsko biće, kao čovjek. I tek onda su nam dali državljanstvo. Ali mislim da je važnije biti čovjek. Oni nisu pravi ljudi bili, pošteni danas nisu bili. Danci danas su pokazali nepoštenje. I to su oni svjesni, samo što su ciljano radili. Izborniče, sigurni smo da ćete ipak naći prave riječi u svlačionici i dignuti momčad. Što se tiče igre, moram reći da smo jako dobro obranu igrali. Prvo prvo je skoro savršeno. Da smo znali i bez Cindića hendikepirani jako. Dečki su se homogenizirali. Taktički smo vrlo mudro igrali, u napadu također. Vidite kako srce ima ovaj mladi Šipić, kako se on bacao, kako je on, pa to je strašno bilo. Mislim, šteta je uzeti ovo, mislim, stvarno je šteta. Zadovoljstvo uzeti, kad ovako igraš, uzeti zadovoljstvo neko ko nije profesionalac, koji amaterski to radi i on odlučuje. Pa ne može subjektivnu procjenu vidjeti od ljudi koji ne bave se, nisu vezani za to. Kako bi on izgledao da on toliko vremena trener, kako bi on izgledao da odgaja igrače i da ih ovako prevari, da je prevaren, kako bi izgledao? Mislim da njemu bi bilo drago, ovo je prevara.